dan, dobrodošli u novi video na kanalu Ex Machina. U ovom videu ćemo pogledati šta smo to kupili ovaj tjedan u Lidlu i koliko je šta koštalo. Znači, ovaj tjedan smo kupili oštar članca, to sam prošle godine htio kupiti, rasprodalo se. Tako da, jer sam čekao da dođe, pošto mi treba. Znam da ako znaš naošit sa turpijom da je možda biti bolje, ali je dosta teško ako ne znaš, ako si početnik u tome, dosta je teško naoštriti da bude kak ja. Ja jesam oštrio sa, isto iz Lidla, sa turpijom onom koju nemam sad tu. Plava turpija, konusna, dijamantna, s njom sam oštrio. I ok, dobio sam čak ok rezultat, ali vjerujem da će ovo biti bolje, pa ćemo provjeriti, napravit ću test da vidimo kako ovo reže i napravit ću, znači testirat ću lanac prije i poslije. I naravno vjerojatno ću ga morati otupiti da se dobro vidi na testu. Kupio sam ovu tekućinu za pranje stagla koja košta 8-9 kuna. Znači to je negdje oko 1.3 eura, 1.2 eura, tako nešto. Znači, nevjerojatna cijena za 5 litara tekućine, ali za ljetno pranje stakala. I kupio sam, ovo mislim da nije bilo u katalogu, odnosno da je od prošlog ili pretprošlog tjedna, ove, za navodnjavanje. Znači, 20 metara crijevu za navodnjavanje. Dolazi sa, sa priključcima, jel? Tako da, to je nešto što mi treba. Bilo je inače oko 60 kuna, sad su spustili na 40 i 2 kune, tako nešto, nisam 100% siguran. Super stvar, čekao sam da tako šta dođe. Kupio sam inače, prošli put, prošle godine sam kupio ono crijevo koje je cijelom dužinom porozno, onak izgleda kao da od neke spužve ili nečeg napravljeno, ne znam kako bi opisao taj materijal. Znači nema rupice po sebi, nego cijelo je porozno. Ali ne radi dobro. Znači ako pustiš kroz neku vodu, a nije cijelo ukopano. Ako je ukopano, vjerujem da radi bolje, jer se stvara pritisak i onda se kroz cijelu dužinu ispušta lagano. Ali ako ga staviš gore iznad ili ne ukopaš, nije dobro zato što većina pritiska, ne znam, isto 20 metara dužine, mislim, ali prvih 3 metra ima pritisak, odnosno tu da izlazi voda, i onda zadnjih, ne znam, 17 metara ne. Tako da, loše se pokazalo. Kažem, vjerojatno se treba ukopat, ali meni sad tu di je, ne mogu ga ukopat, pa sam ostavio onda za, možda će mi trebati kasnije za papričice ili za, da ga stavim u staklenik, ne znam, vidjet ću. I kupio sam ovu sledgehammer ili macol, ne znam kako već to ljudi zovu. Znači, čekić od 4 kile, odnosno maca od 4 kile za razbijanje. Naravno, nećete to koristiti za neke postolarske poslove. Ali košto je oko 150 kuna, znači nekih 20 eura. Čak malo, mislim da je nešto bilo jeftinije od toga. Ali recimo, 20 eura za čekić od 4 kile i sa drvenom od hikorija drškom. Hikorija inače, mislim, američki orah. Odlična, odlična stvar. Samo kad prije kupovine provjerite da nema nigdje, da se ne vidi da je slučajno napuklo negdje, da je napukla negdje drška, ali vidimo da znači godovi idu u pravnom smjeru. Nije da onak, znači kad kupujete dršku za one koje ne znaju, ili kad kupujete alat, uvijek provjerite da godovi idu uzdužno po držci, znači da ne idu ovako ukoso, jer to vam je onda taj weak point ili slaba točka gdje će najčešće puknuti. Znači moraju ići uzdužno. I na hrpu jeftinih držala ćete to vidjeti ako negdje naletite ili ako ih negdje prodaju, tipa na nekim autopijacama ili nešto, uvijek pogledajte to da vam idu uzdužno. Jer ako idu poprečno, znači ako vam godovi idu ovako, ili ne znam, ili ako ima velika korga ili nešto, najvjerojatnije će to puknuti. Ovo je super napravljeno, super leži u ruci, to će uvijek trebati. Trebalo mi je jednom, nisam imao, mogao sam, imam 2 kile malu ručnu, jednu ručnu, s njom sam mogao,
ali je puno lakše s ovim ovakvim nećima. Tako da, za ti 20 eura isplati se. Eto, to je biti to od ovo tjedne kupovine. Znači, ovo je neki 20 eura. Ovo, ja mislim, negdje 140 kuna, 140 kuna. Znači, nekih 18 eura, recimo. Znači, potrošio sam negdje oko 55 eura na ovo sve. Što je okej, okay, nije tako strašno. Hvala što ste došli u novi video da se podružimo. Do idućeg videa ostanite sigurni, zabavite se, napravite nešto svojim rukama, a mi ćemo se vidjeti uskoro. Uskoro će biti, kažem, recenzija ovog alata za oštenje lanca. Ovo naravno nećemo recenzirati. Ovo mogu eventualno isprobati pa vam pokazati kako radi, da li sam zadovoljan. I to će biti to. Eto, vidimo se u novom videu. Pozdrav!